Kraj lipnja i početak srpnja u karate klubu Kuna iz Osijeka označava početak ljetne karate škole. Svih 11 termina, koliko će trajati škola, održat će se na igralištu sportskog centra Mačka Mama u Gadskoj ulici u Osijeku. Škola nije rezervirana samo za članove kluba, već pozivaju sve zainteresirane građane, neovisno o uzrastu i dobi, da im se priključe. Kako ističe predsjednik karate kluba Kuna, Domagoj Šuster, karate je sport za sve, od najmanjih do najvećih. Također navodi kako se budući polaznici škole mogu odlučiti za treniranje borbi ili pak za rekreativno treniranje ako žele vježbati radi bolje kondicije i općeg psihofizičkog zdravlja. Škola će se održavati svakog utorka i četvrtka u večernjem terminu od 19 do 20 sati. Prvi sat kreće utorak 29. lipnja u 19 sati, a posljednji sat karate škole je 3. kolovoza.